Predsjedavajući vijeća ministara i federalni premijer Denis Zvizdić i Fadil Novalić obišli su farmu koka nosilja u živiničkom naselju Cijuge. Farma je inače u vlasništvu trgovačkog lanca Bingo i napravljena je po savremenim standardima. Premijeri su naglasili da je farma dobro zamišljen i realizovan projekt koji sa svojim proizvodima može biti konkurentan na tržištu izvan Bosne i Hercegovine, te su najavili da će pomoći izvoz jaja. Već smo postigli određene konkurentne prednosti u samoj regiji i pripremamo se naravno da s tim proizvodima izađemo i u Evropsku uniju. Bingo je jedan dobar primjer kako se razvija kompanija na bazi stručnosti, na bazi znanja, na bazi kvalitetne vizije i očekujemo da on zaista postane ključni integrator za određene segmente poljoprivredne proizvodnje. Fascinirani smo kako jedna strategija nalazi dakle plodno tlo tamo gdje niko ne očekuje, znači u poljoprivredi, jel, svi smo svjedoci da je to nisko akumulativno, ne znam, jel, nije atraktivno. Međutim, ovo pokazuje da zapravo i tehnika, tehnologija koja se koristi u proizvodnji čega god hoćete, automobila, robota, evo, služi i u proizvodnji jaja.